Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju Dnevnog divana. I ovog utorka donosimo vam brojne teme. Pridružit će nam se i zanimljivi gosti u studiju. Predlažem da ostanete s nama. Za početak jedna vrlo aktualna tema. Građani su se naviknuli nedjelje provoditi u shopping centrima. U Zagrebu je opet tako zabilježen, malo je reći kaos u jednom od trgovačkih centara koji je radio nedjeljom prošloga vikenda, a ništa manje kaotično nije bilo niti tjedan ranije. Mnogi su se zato zapitali i mišljenja su trebali rad nedjeljom u potpunosti zabraniti. Provjerili smo što o svemu misle Vinkovčani, izašli na teren i donijeli vam priču. Ograničenje rada nedjeljom stvorilo je kaos u trgovinama. Uvjerili su se u to brojni građani diljem Hrvatske koji su svjedočili fijasku promjene novog zakona. Blagajnice, iscrpljene radom u centrima koji su radili, doslovno su padale s nogu, a police su ostajale prazne. Očito je da ograničenje rada nedjeljom nije donijelo očekivane benefite za radnike. Uvjereni u potrebu zaštite radnika, građani Vinkovaca podržavaju ideju o potpunom ukidanju rada nedjeljom, ističući nepravednosti i teškoće koje se nameću malim trgovcima i njihovim zaposlenicima. Ukinuti rad nedjeljom? Svakako. Pa normalno. Zašto? Pa zato što nedjelja dan odmora. I to je sasvim u redu. Samo nedjelje, ako mora subote, pa i to je puno. Treba li ukinuti, rad nedjeljom? Da, obavezno. To je pod svaku cijenu ukinuti rad nedjeljom, bilo gdje. Mislim, narod odmora. Razgovor s građanima Vinkovaca o potpunom ukidanju rada nedjeljom odražava duboko ukorijenjeno mišljenje u zajednici, gdje većina podržava ideju da se radnicima ostavi barem jedan dan u tjednu za odmor i obiteljsko vrijeme. Imaju oni pravo jedan dan u tjednu da se odmore, a mi svi ostali možemo to sve prikupiti i obaviti kupovinu do nedjelje. Ja se slažem da ne rade doživotno. Dovoljno je 6 dana da se radi, a ne... 18 dana da im je da rade u tjednu i to od jutra do sutra. Mislite da se život može organizirati bez kupovine u nedjelju? Pa mislim da može. Pogotovo znači se prije kupiti to što nekad. Ovo mišljenje dijele i mlađi građani koji ističu važnost organizacije vlastitog vremena. Treba li ukinuti rad nedjeljom? Treba. Zašto? Pa i da malo te trgovkinje budu sa svojom obitelji, sa svojom djecom. Mislim da svi možemo preko tjedna kupiti to što nam treba. Građani Vinkovaca podržavaju ideju da se nedjeljom uopće ne radi, vjerujući da je trenutni zakon nepravedan prema malim trgovcima i zaposlenicima, a da ide u korist velikih trgovačkih lanaca. Sve se može oko tjedna i to subotom do podne. Jednokratno i subotom da rade i pao na zapadu što je. Ograničenje rada nedjeljom, složni su građani, predstavlja diskriminatorni zakon koji umjesto zaštite radnika stavlja iste u nezavidni položaj. Htjela bi da ljudi budu slobodni, da evo jednostavno da imaju taj jedan dan za sebe. A znači može se život organizirati bez te kupovine u nedjelju? Može, sigurno. Imamo li senzibiliteta prema tim radnicama koje rade? Nemamo, da, pa to je problem. Mislim, to vlada je krivo za to. Jel bi se ostavili ipak da rade neke nedjelje ili bi sve do kraja godine ukinuli da se bude poslovno? Ma ukinuti sve nedjeljom da se ne radi. Što je normalno. Mislim, pa to, kogod je normalan, to mu je jasno. Bilo kako bilo, građani očekuju da će pritisak javnosti i malih trgovaca potaknuti vladu na razmatranje izmjena ovog po njima diskriminatornog zakona koji bi se osigurala pravednija ravnoteža između zaštite radnika i održavanja vitalnosti malih trgovaca. Ko je zaspao, neka se probudi. Thank you.
Poštovani gledatelji, ovi prekrasni snježni kadrovi uvode nas u naš sljedeći razgovor. Zadovoljstvo mi je kao i uvijek predstaviti moje današnje goste. Prvo ćemo krenuti s damom. Dakle, Marija Svirčević, ona je članica izvršnog odbora 57. šokačkog sjela, ali i stručna voditeljica KUD-a Tomislavi Županje. A s nama je Kruno Šarić, uvijek također drag gost, direktor turističke zajednice grada Županje. Dobar dan i dobro mi došli u Dnevni divan. Dobar dan vama i našim gledateljima. Evo, uistinu prekrasni kadrovi. Dakle, iz Županje ove godine ste odlučili nešto ranije krenuti sa najavom šokačkog sjela, ali uistinu u prekrasnoj atmosferi. Marija? Da, svakako. I prošle godine smo napravili tu, ajmo reći, presicu za naše novinare, televizijske kuće i sve ostale. I ove godine smo isto napravili, ajmo reći, mjesec dana prije nego službeno kada kreće naše šokačko sjelo, 57. po redu, koje kreće 2.2. na Marino, kako je običaj i da se računa, ajmo reći, pokladno vrijeme u Slavoniji, u Županji. Traje 12 dana punih do 13.2. završava sa čistom srijedom, jel tako? Dakle, prepuno događanja, sve kreće sa otvorenjem. No, idemo se malo vratiti na sam početak ove godine. Dakle, moto je prema stihovima pučkog pjesnika Đuke Galovića "Oj, Dora ti moje zlato suvo", jedna od pjesama koje, ja vjerujem, mnogi poznaju. Ne samo ovu, nego mnoge njegove pjesme koje su im srcu drage. Kako je došlo do toga? Lipicanac je nekako u fokusu cijelog događanja. Da, potrefilo se više stvari, ideja i razmišljanja i povijesti. Naime, Čika Đuka Galović je rođen u Županji, u Šantavi, pod kućnim brojem 91, odnosno 91. kuća je bila u Županji gdje se on rodio. I 30 godina je od osnutka naše konjogojske udruge Stari graničar, tako da su se poklopile zvijezde, što kaže. A i uzgoj lipicanaca ušao je na UNESCO-ov popis nematerijalne kulturne baštine pretprošle godine 2022. Tako da obljetnice se samo nižu. Kada govorimo o turističkoj zajednici, nekako je, pa možemo tako reći, i velika zadovoljstvo, ali i velika odgovornost tako jednu tradicijsku manifestaciju organizirati. Kako je to bilo ove godine? Pa, mogu slobodno reći najveću, ali tako, manifestaciju, ne u Županji, nego samo u našem kraju, tako da, budući da je najveća i najbitnija i najvažnija, tako da, evo, sa velikom radošću svake godine dočekujemo tu manifestaciju, tako i ove, puno truda se uloži svake godine i vremena i vjerujemo da će ovo 57. prvo šokačko sjelo proći bolje nego ono prijašnje, a i sa prijašnjim smo bili jako zadovoljni. Kada govorimo o samoj najavi, već tu je bilo raskošno, moglo se vidjeti koliko će tu biti truda, koliko je tu truda uloženo u samu najavu. Dakle, krenuli smo ispred kuće Čika Đuke Galovića, kako ga vole Županjci zvati, pučkog pjesnika koji je ostavio iza sebe mnoštvo stih. Mogli smo pogledati kako izgleda njegova rodna kuća, čuti malo nešto o njegovom podrijetlu i naravno čuti pod kojim motom će se održavati ovogodišnje 57. vinkovačko sjelo, a onda je šokačko sjelo. I županjsko. Da, mi bi to presvojili. Ali da, županjsko, šokačko sjelo, dakle, a onda je sve nastavljeno u šokačkoj kući, Šokačka Lady, gdje nekako smo se prisjetili onih starih mađarenja uz vatru, pjesmu, šarenilo nošnji, nekako uz taj zimski ugođaj, sve nekako u uvod u to 57. šokačko. A jeste, to je bila zamisao tako predstaviti kako je to nekad bilo ranije. Ono što je bitno, da ne spomenu, da su tu bili učenici, osnovno školci koji su još dali dodatno draž tomu svemu. Rekli ste, znači sve je završilo u Šokačkoj Ledi gdje je zapravo bilo prošlogodišnje predstavljanje i smisao je bio, i smisao iz Šokačkog sjela jeste ne zaboraviti ni slučajnu tradiciju, ali u tu tradiciju uklopiti nešto novo, nešto moderno, odnosno nešto suvremeno, nešto je sada aktualno.
Koliko je u principu tradicija i baština živo tkivo koji dalje živi, poštujemo tradiciju, ali nekako prenosimo ju na te mlađe generacije, može se vidjeti i kroz kudove, pa tako i kroz kud Tomislav, koji se također pokazao na ovom otvorenju. Odplesali ste, otpjevali, odsvirali brojne pjesme koje su nekako dio svačijeg našeg djetinjstva tu nas iz ovog dijela Slavonije. Da, svakako. Moram reći u Županji ima dva kuda, kud Tomislav i Kristal, koji stvarno čuvaju i žive tu tradiciju. Žive preko godine, a pogotovo se žele pokazati za šukačko sjelo, što kažu u svojoj kući. Tako da kroz cijelu godinu se radi i nadam se, a i temelje folklor šukačkog sjela uz konje sada ove godine, manje više, tako da i ove godine će se pokazati oba dva kuda sa gostima. Željeli ste prikazati koliko su u principu konje značili u životu jednog Slavonca koji su nekako od samog rođenja pa sve do smrti ga pratili kroz sva moguća događanja, lijepe i one manje lijepe trenutke su ga pratili kroz povijest, pa to se održalo sve do danas kroz pokladna jahanja, kroz zaprege, kroz različite manifestacije, pa tako i ovu najveću. Pa tako je, mislim, sve ste rekli, konj je izuzetno bitan kroz povijest, jel tako, Slavonca, Šovca, kako god. Zato smo ove godine dali toliki značaj, čak i ove godine u sklopu programa ima i bit će i prezentacija koja će baš biti posvećena toj temi. Naravno, spomenuli ste pokladno jahanje, zaprege i sve ostalo što ide uz to, što je neizostavno zapravo. Moramo pokazati, naravno, naši gledatelji evo sada trenutno gledaju kako je to izgledalo na najavi 57. šokačkog sjela. Uistinu bajkoviti prizori iz Županje. Možemo i vidjeti te dorate o kojima govore stihovi Đuke Galovića. Mnogo ljubavi i truda je uloženo u cijelu ovu priču. Tko će sve učestvovati u organizaciji i u provedbi 57. vinkovačkog sjela? Pa u samoj... Šokačkog sjela, uporno. A u samoj organizaciji tu je, ja mi reći, ključan izvršni odbor i naravno ostale, evo, Marija je spomenula i kudove i ostale udruge, ponavljam po ne znam koji puta. Tek kad dođete do ovakve manifestacije, onda vidite koje su bogatstvo zapravo te udruge i kolike su oni pomoći i koliko pomogu da to dignemo na još jednu veću razinu. Na koji način s njima surađujete? Koliko su oni uključeni u cijelu priču i na koje načine pretpostavljam da pomažu od toga da su uključeni u konkretno ovaj izvedbeni dio, ali i organizaciju samu u pomoć, to što se moglo također vidjeti na... Pa jesu i mogu reći ne samo u sklopu šokačkog sjela, nego kroz cijelu godinu udruge su stvarno aktivne u šokačkom sjelu. Neke udruge nešto više, onda opet druge udruge su uključene u neke druge manifestacije koje su njima bliže, ali svakako njihov rad i trud je za svaku pohvalu. Evo, možemo vidjeti i promotivni materijal, dakle, u kojemu se nalazi cijeli program. Također na njemu je taj poznati šokački dorat. Kada govorimo o samom programu, dakle 12 dana ste spomenuli da će trajati, što će se sve, evo možemo krenuti, koliko smijemo otkriti malo o otvorenju? Malo ćemo otkriti, pozivamo sve ljude da dođu i da vide od početka do kraja, jel tako, 12 dana svakako će naći nešto za sebe baš. Ako ne znaju o čem se radi, onda nek dođu vidjeti baš zbog toga da saznaju šta je folklor i tradicija. Moram reći da svakako u svečanom otvorenju folkloraši, ajmo reći, nose najveći dio. Jer folklor je sam po sebi em težak, em glumci su. Moraju biti glumci da bi prenijeli, odnosno donijeli nekakav ples ili prenijeli nekakav ples iz drugih krajeva, ajmo reći, na naše teritorije, moraju se znati ponašati tako da svečano otvorenje započimamo s našim glumcima, s našim kudovima i svima iz našeg grada. I o čemu govori? Govori svakako o toj temi koja je za 57. šokačko sjelo i dorati. Moje zlato suvo, znači tu je ljubav između, naravno, muškog, ženskog, momka i cure i ljubav prema konjima. Kolika je to ljubav? Kolika je to ljubav? Ljubav je velika. Imate li možda podatak koliko će sudjelovati učesnika na... U izvedbenom dijelu svečanog otvorenja i izbor cure šokačkog cvita oko 160 osoba.
Dakle, velika je to organizacija. Pretpostavljam da dugo traje. Kada završi jedno šokačko sjelo, krene već nekako razmišljanje što će se događati dalje. Pa jeste, evo, u sklopu 57. smo se dotakli već i 58. tako da čim završi ovo, krećete s pripremama za novo i tako iz godine u godinu. Kad moramo spomenuti, ne zaboravimo, kad govorimo o samom programu, onda spomenuli ste kako je sve lijepo i fino izgleda. Znači, autor ovog svega je inače gospodin Mislav Lešić, da i njega pohvalimo. Da, čest suradnik na brojnim kulturnim projektima. Tako je, da. Izvrsno, izvrsna, za svakog tko dođe na 57. šokačko sjelo, svakako lijepa uspomena je zaponjeti do iduće godine. Možemo nastaviti malo sa programom dalje, što će se sve događati. Dakle, petak veljače, 2. veljače, sve kreće. Dakle, program je, možemo tako reći, obiman. Što bismo nekako mogli izdvojiti? Pa da, svakako, svečano otvorenje i izbor šokačkog cvita odmah na početku, da se zna ko je najljepši. Mislim, puno vremena oduzima i ideja i organizacija, ali svakako prvi dan mislim da je jako zanimljiv za sve. Nastavljam odmah u subotu do podne malo šokačko sjelo. Ove godine ćemo imati 19 izvedbi, znači to su mjesta iz naše bivše županjske općine. Imamo goste iz Vinkovaca i jedini gosti iz Koprivničko-križevačke županije nam dolaze. Isto tako da je to u dopodnevnim satima malo dječje šokačko sjelo koje okuplja preko 600 izvođača. Zatim, impozantna brojka, da. Da, jako, jako veliko i puno djece na tako jednom mjestu. Sve se održava u kinu Mladost. I u jedan sat taj dan imamo predavanje značaj tradicije uzgoja lipicanaca za ruralni razvoj Slavonije. Moram čitati jer ne mogu sve popamtiti. Naravno, toga, to je dobro, da, jer znači da ima dosta događa. Spojena tema, jel da? I odradit će se i to. Glazbena radionica isto se održava 3 dana u tradicijskih glazbala gdje mogu djeca naučiti, djeca bilo ko, koja ima volju i želju, tradicijska glazbala, to je samica, gajde, dvojnice i sve ostala. I predaje gospodin Štef Bečković, umjetnik iz Lada. To je već godinama i da ne kažem, postala tradicija. Tradicija, najveće imamo večer tradicijski vokalni skupina, nek se pjeva, nek se čuje. Isto jako ideja i dobro pogođena ideja. 3. godinu evo se održava i jako je velik interes za tom večeri vokalnih skupina. A kapela. A kapela, da, većinom. U nedjelju jahači. Svake godine bude preko 100 jahača iz različitih krajeva. U Županji glazbena radionica se također nastavlja 3. dan. I večer u tamburu ove godine imamo naš županjski tamburaški orkestar. Da ne kažemo gostima i domaćini. Da. Utorak promocija knjige, štitarska fotospomenica, igraonica. U našim knjižnicama se uvijek nešto događa stalno kroz ne samo poklade i šokačko sjelo, nego kroz cijelu godinu. Tako da ćemo imati popodne Čitajmo pod maskama. Srijeda 7. veljače. Ja moram Mariju prekinuti, preskočila je ponedjeljaka. Jel jesam? A mislim da suprug njen u ponedjeljak ima nešto, pa da se možda vrati na ponedjeljak. Da. Da, evo, preskočila sam, upravo je gospodin Kruno. Ponedjeljak 5. veljače, radionica Kovačko je daleko se čuje. Prezentacija kovačko-potkivačkog obrta, izrada predmeta. Da, izvrsno, rijetki zanati, da. Da, rijedak zanat i jako malo imamo. Izgubili su se ti majstori, ajmo reći, od potkivanja i to, tako da u našoj Vukovarsko-srijemskoj županiji, mislim, dvojica da imaju. Djeca ni ne znaju kako to izgleda. Da, i jako to bude zanimljivo. Čak i, ne znam, ja kad radim na probama ili nešto, kad smo vani, na igralištu ili negdje, pa bacanje potkove i to često ne znaju ni kako se zove to. Noga od konja, kopi, to šta se reže, nokti, to. I to nabacivanje, odnosno ko će biti spretniji, bacanje potkove na štap, to im je jako zanimljivo. Onda kroz nekakvu priču i to dočara se koliko toliko, ali mislim da je svakako hvale vrijedna ova radionica da dođu i odrasli i djeca da se upoznaju s konjem. Ne kaže se za badava da potkova donosi sreću. Da.
Da. Evo, možemo krenuti dalje. Dakle, program je uistinu velik. Stali smo, ja mislim, kod četvrtka. Otvorenje sajma. Ne, kod srijede. Srijeda, 7. veljače. Pokladni ophod. Pokladni ophod, Vuk i Bule, prikaz običaja ulicama. To smo vratili, evo, druga godina na ulice, iako ih imamo u izvedbama našim ustanama. Taj Vuk, što je zanimljivo, što je to samo kod nas i samo se događa u Županji. Jedinstven, da. Jedinstven je i potpuno neke stvari nespojive u oblačenju. Znači, Vuk, to su žene, udane žene koje se oblače, a Bule su cure. Tako da isto budu počašćeni i ulaze, imaju specifičnu pjesmu Na Janković konja jaše. Vuk ima curu Barektara koja nosi štap i obično je onu zadnju koja stoji u tome morala malo ošinit, jer u biti je bila to neka njezina inoča. U većini. U većini slučajno. Da, moraju. Slučajno. Slučajno, da. Da. Ali svakako, kažem, ulaze u natraške sa pjevanjem. Često se zna i desiti da Bule, odnosno cure i žene udane, se u istom trenutku budu u nekakvoj avli, da se dogodi da dođu. I naravno uvijek se nađe ili samičar ili gajdaš, otvira se kolo, otpleše, odmori, počašeni budu, napiju se, dobiju šta dobiju za poklon i idu dalje svojim putem. A evo sad ću prepustiti direktoru turističke zajednice. Zajednica Kruni neka ide dalje od četvrtka. Ja bih samo vratio se na početak, na otvorenje, ali tako bira se Šokački cvit. Evo, pozivam još jednom sve da se cure, da se prijavi, natječaj još uvijek otvoren. Ostalo još nešto malo mjesta, budući da smo ograničili izbor na 12. Tako je. Marija je spomenula, ajmo reći, ovu prvu polovicu sjela. Meni osobno, kad gledate, sve je bitno, ali možda ovaj broj sudionika na Malom Šokačkom sjelu je zapravo možda i najbitnija. Nevjerojatna brojka. Najbitnija su to ona, to su djeca koja bi trebala tako naslijediti tradiciju uz ovo sve ostalo. I nastaviti cijelu priču. I nastaviti, evo, moramo se, ne smemo zaboraviti na predstavljanju sjela. Kad smo bili kod kuće Čikagalu, već smo s desne strane na ulazu je bila slika njega i Ive Oršolić, ali tako kojeg se ovdje moramo prisjetiti, koji je također dao veliki značaj u samom sjelu. Dakle, stali smo kod četvrtka. Naši gledatelji su imali prigodu vidjeti kako je to izgledalo ispred kuće Đuke Galovića dok teče naš razgovor. Mi nastavljamo sa četvrtkom i sa sajmom Zlatne niti. Također jedna važan segment 57. Šokačkog sjela obzirom na poduzetnike i gospodarstvo grada Županje. Pa jeste. Evo, mi smo danas izašao javni poziv izlagačima, pa ih evo pozivam još jednom da se jave. Sajam iz godine u godinu raste. Ono što je bitno, imamo izlagača evo, ove godine iz Zagrebačke županije, iz Križevaca, dolaze gosti Našice, Đakovo, sad je nabrajam. Smisao sajma jeste svakako da se prikažu one neke rukotvorine i neki stari zanati, plus naravno ono moderno. Ono što je bitno od četvrtka, osim sajma Zlatne niti, kreće prva folklorna večer, nakon koje nastupamo sa jednom novinom od prošle godine, to je veliki šator Šokačkog sjela, gdje prve večeri nastupaju tamburaški sastav Džentlmeni. Ja evo neću čitati program, ja ću ovako da bude možda malo brži. U petak je druga večer folklora. Marija može još kasnije nešto reći o sudionicima i gostima koji će biti. Nakon druge večeri folklora imamo koncert poznate grupe, mi za to ne moram puno govoriti, Dalmatino. U subotu je na redu treća večer folklora, Prljavo kazalište. U nedjelju je već evo poznata povorka i ovim putem stvarno pozivam, evo još jednom, iako smo poslali hrpu poziva svima koji su zainteresirani da se jave i da budu sudionici povorke, jer cilj nam je stvarno dignuti tu povorku na najveću moguću razinu koja, mislim da uz riječku povorku druga je bila uvijek županjska, ali tako da je stvarno želimo vratiti. Evo, ja bih sad ipak zamolio Mariju da se vratimo na folklorne večeri koje su isto jako bitne za samo sjelo. Što ste nam pripremili za ovu godinu? Uvijek svoje trebamo čuvati, drugo poštivati. Tako da stvarno drago mi je jako što naša bivša županjska općina sva sjela rade osim jednoga. Tako da će se u ove dvije večeri folklora, što je temelj, pokazati sa zavičajnom svojom izvedbom.
Znači, sva cijela Cvelferija i Babina Greda i Štitar, Gradište, Cerna, svi znači rade i svaku večer, četvrtak i petak ima s njima samo po jednog gosta, ali isto naše Slavonije iz Požeško-slavonske županije i u stvari Osječko-baranjska, jedan gost. Da bi malo promijenili da ne bude baš skroz isto, ali svakako bave se istim stvarima kao i mi ovdje. A treća večer folklora prije je imala naziv, pitaju me da li sam iz daleka i to je večer u kojoj se pokazuju, odnosno dođu nam gosti. Ove godine dolaze iz Sjeverne Makedonije, iz Ljubuškog, Bosna i Hercegovina, Buševec nam dolazi, profesionalni ansambl iz Nina, orkestar i folklor i nekog sam zaboravila, Poljska. Poljska, dakle, Poljska, uistinu raznovrsni izvođači. Jesu iz daleka svi. Isto tako, ako kažem, to je treća večer folklora koja je isto jako zanimljiva. Koliko se dugo KUD-ovi pripremaju na cijelu ovu priču? Znamo da učestvujete u mnogim manifestacijama, ali ovo je nekako kruna pogotovo rada iz ovih krajeva KUD-ova. Pa da, svakako, kažem, počeli su svi raditi. Bilo je ona i poplava, pa kuga, pa korona i stvarno nekako smo bili uspavani. Dosta KUD-ova je bilo. Da, sve. Ne samo nas, ali najviše našu županiju, ajmo reći. I jako mi je drago i oni otkad mogu raditi, stvarno svi rade. Znači, kroz cijelu godinu koliko mogu rade. I baš mi je drago što će svi biti prezentirani, što će se pokazati na 57. Šokačkom selu. I evo, ovo je izvrsna prigoda, ono što smo već malo spomenuli, dakle, prenijeti sve te običaje i svu tu tradiciju na nekako mlađu generaciju i to se moglo vidjeti na najavi 57. Šokačkog sjela. Dakle, sva ta silna mladost koja je došla uživati i vidjeti kako se to nekad radilo. Da, žive tradiciju. Žive tradiciju, žive tradiciju. A živite vi u Županji, da. Jesmo li zaboravili? Jesmo. Jesmo. Jesmo došli do kraja još. Još imamo dva dana za odradi. Trebamo samo naglasiti da je u nedjelja, jel tako, nakon povorke u velikom šatoru Šokačkog sela nastupaju najbolji hrvatski tamburaši. Da ne zaboravim i naše domaće tamburaške, tamburaški sastav Suton, Rutineri, Begeš, koji će također biti dio ovog bogatog programa. Ovo je zabavni dio, dakle, tako za sve. Da, u ponedjeljak imamo kazališnu predstavu. Tamo gdje Tuga spava, ponedjeljak u večernim satima i utorak završavamo sa obilježavanjem Šokačkog sjela, odnosno seljačka zabava, isto nadaleko poznata i po prvi puta moram reći da je tamburaški sastav Verde Band na seljačkoj zabavi. Izvrsno. Ja ne znam ima li bolje pozivnice od ovog našeg razgovora. Dakle, sve smo prošli i prikazali prekrasne kadrove, nekako nagovijestili što vas može očekivati na 57. Šokačkom sjelu u Županji. Svakako ćete se vidimo, svakako ćemo doći uživati. Dakle, stignete se još prijaviti na Šokači cvit, stignete se prijaviti i kao sudionici povorke i naravno dođite, uživajte, uživat ćemo svi zajedno i hvala vam lijepa na razgovoru i naravno vidimo se poslije, moramo prokomentirati kako je bilo. Naravno. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo dalje. U Državnom arhivu u Vukovaru održano je predstavljanje knjige Izlaz iz periferije, ogled o Hrvatskoj u novom međunarodnom poretku autora Davora Ive Štira. Događaj je bio organiziran u povodu Dana međunarodnog priznanja Hrvatske i Dana mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, a okupio je brojne posjetitelje kao i poznavatelje politike i međunarodnih odnosa. Bila je tamo i naša kamera i sve zabilježila. Međunarodnog priznanja Republike Hrvatske i Dana mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, a to se sve obilježava 15. siječnja. Dakle, to je dan koji je pred nama. Mi smo uoči tog datuma odlučili predstaviti knjigu Davora Ive Štira koji izlazi iz periferije, jer mislimo da je to uistinu jedan prigodan program. Autor knjige Davor Ivor Stier predstavio je svoj ogled o hrvatskom položaju u novom međunarodnom poretku. Kroz zanimljive analize autor knjige Izlaz iz periferije čitatelje vodi kroz ključne trenutke hrvatske diplomacije, istražujući načine kako se Hrvatska može pozicionirati kao aktivni sudionik u globalnim političkim događanjima. Ovo je jedan esej o novom međunarodnom poretku i položaju Hrvatske. Dakle,
Dakle, međunarodni poredak se mijenja, ali Hrvatska po prvi puta se suočava s tim kao suverena država. Dakle, mijenjao se poredak i prije i nakon Prvog svjetskog rata, pa se raspala Austro-Ugarska, pa u vihoru Drugog svjetskog rata se raspala Kraljevina Jugoslavija, nakon pada Berlinskog zida socijalistička Jugoslavija. Sad se opet mijenja međunarodni poredak, a teza je ove knjige da Hrvatska će opstati i da može čak i poboljšati svoj međunarodni položaj. S obzirom na to da živimo u novoj geopolitičkoj paradigmi, ovo je djelo iznimno važno jer nudi autentičan pogled na vanjsko-političko i globalno pozicioniranje Hrvatske, čineći ga obaveznom literaturom za bolje razumijevanje položaja Hrvatske u međunarodnim odnosima, istaknuto je na predstavljanju. Mislim da je vrlo važno da se onemogući bilo kakva hegemonistička ideja, na primjer, na prostorima jugoistoka Europe. Poput ruskog svijeta postoje ideje kao što je srpski svijet. To treba onemogućiti. Kako? Upravo europeizacijom cijelog balkanskog poluotoka, sa reformama, ali isto tako sa određenim i balansom snaga na tome da ne bi jedna država smatrala da može imati takvu hegemonističku poziciju. Knjiga Izlazi iz periferije koristi vrlo jasan, precizan i razumljiv rječnik u analizi ključnih pitanja vanjsko-političkog pozicioniranja Hrvatske, istaknuo je ravnatelj Jelez. Ne govori knjiga toliko o tim datumima i događanjima ili procesima vezanima za međunarodno priznanje Republike Hrvatske ili proces mirne reintegracije, ali na neki način neizravno, sigurno da sve ono o čemu ona govori se veže upravo na te ključne datume kad je Hrvatska postala prije nešto više od 30 godina međunarodni faktor u smislu nezavisne države. Predstavljanje knjige Davora Ive Stiera u Državnom arhivu u Vukovaru ostavit će neizbrisiv trag u kritičkom razmišljanju o položaju Hrvatske u globalnoj zajednici, a prisutni su otišli obogaćeni novim spoznajama i perspektivama. A razorno nevrijeme koje je u srpnju prošle godine poharalo šume gotovo cijele Slavonije prouzročilo je velike štete. Posljedice su ogromne i manifestiraju se ne samo na samim stablima, nego i na tlu i na cijelom šumskom ekosustavu. Hrvatske šume izvijestile su javnost o svakodnevnom trudu u sanaciji šteta, kao i daljnje planove za obnovu šuma na području uprave šuma podružnice Vinkovci. Nedavno je predstavljen početak obnove šume u terenskom obilasku koji je započeo u šumariji Otok. Donosimo vam priču, slijedi reportaža. Jaka olujna nevremena koja su pogodila 19. i 21. srpnja veći dio Hrvatske, takvih razmjera i na tako velikom području, nisu zabilježena unatrag više od 250 godina. Vratit ćemo se na početak, svi znate kako je krenulo. Praktično od 17 podružnica, 11 podružnica je stradalo u olujnom nevremenu. Od uprave šuma Gospić, Zagreb, Bjelovar, Požega i najviše je na području uprave šuma podružnica Vinkovci. Procjena šteta od olujnog nevremena trenutno je oko 4 milijuna kubika na području ukupno hrvatskih šuma, a samo na području uprave šuma podružnica Vinkovci je 2,7 milijuna kubika. Ja bih se evo sada već usudio reći, procjene su takve kakve jesu, ali ja vjerujem da će štete biti, mogu reći, puno veće od onoga što smo sada izmjerili. A samo ću jedno reći. Prosječni etat uprave šuma podružnice Vinkovci iznosi 450 tisuća kubika. Ja vjerujem da ćemo kroz idućih 10 godina praktično realizirati ukupni etat samo od posljedica ovoga olujnoga nevremena.
Isto tako, glavni prihod na području uprave šuma podružnice Vinkovci iznosi u hektarima oko 4.500 kubika. Mi smo putem satelitskih snimaka i obilaskom ovih područja vidjeli da one površine koje moramo sanirati već sada iznose preko 3.000 hektara. Ono što smo prvo poduzeli 19. srpnja, to je bilo da omogućimo prometovanje. Štete u šumarstvu od posljedica nevremena su ogromne i sanirat će se još godinama. Ja ne bih volio sad govoriti o stotinama milijuna eura. Kada bismo mi računali prema našem šumskom odštetnom cjeniku, gdje se računa znači izgubljeni prirast i sama ova masa koja je strgana, koja je izlomljena putem ovih sječa, putem ovoga nevremena i sječe koje su poslije obavljene, štete su enormno velike. Ali kada budemo završili ove sve radove, mi ćemo uporediti znači sa našim tablicama da vidimo koliko smo izgubili barem u ovom dijelu znači očekivanoga prihoda, da smo ovu šumu sjekli ne u 110. godini, nego u 140. godini. Znači, ova šuma koju sada više nema, ta stara šuma je trebala još 30 godina rasti, prirašćivati, da bi tek onda bio glavni prihod. Znači, da tu posadimo žir, posijemo žir, da skinemo stari hrast i jasen i da krene nova mlada sastojna. Uprava šuma Vinkovci gospodari sa 72.000 hektara šume, a prostire se na istočnom dijelu Republike Hrvatske u porječju Dunava i Save, što je definira kao područje nizinskih šuma hrasta lužnjaka i poljskog jasena. Smještena je najvećim dijelom na području Vukovarsko-srijemske županije, a tek manjim dijelom na području Brodsko-posavske i Osječko-baranjske županije. Spačvanski bazen, naša su pluća i ovdašnji dragulj, kao takav jedinstven je u Europi. Na području uprave šuma podružnica Vinkovci uništeno je 850.000 kubika drvne mase, a najveća šteta je na području Spačve u gospodarskoj jedinici Slavir u Otoku. Šumarija Otok gospodari sa dvije gospodarske jedinice, gospodarskom jedinicom Slavir i gospodarskom jedinicom Otočke šume. Bitno je reći znači da je drvna zaliha Šumarije Otok 3.800.000 kubika, a ovim vjetrolomima je prema našoj nekoj gruboj procjeni oštećeno negdje oko 1.000.000 kubika. Znači u grubo negdje četvrtina drvne mase Šumarije Otok je uništena. Nije samo pogođena Šumarija Otok, najviše unutar uprave šuma Vinkovci, isto tako je pogođeno i Šumarija Vinkovci, Šumarija Županja, ali šta kod nas čini ovu štetom katastrofalnom u pravom smislu riječi, što na dvije površine od ukupno 300 hektara gotovo da nije ostalo ništa. Danas se nalazimo na jednoj takvoj površini od 155 hektara gdje smo počeli sadnju sadnica i gdje ćemo u narednom periodu zasaditi oko 780.000 sadnica. Sve će biti sanirano kad tad, no najviše je ugrožena šumska površina koja bez stabala ubrzano gubi svojstva šumskog tla. Predstavljen je početak obnove i sadnje nove šume u terenskom obilasku koji je započeo u Šumariji Otok. Htjeli smo pokazati da ove godine krećemo s obnovom, je to simbolična priča od nekih 130.000 sadnica hrasta lužnjaka, ali bitno je započeti priču. Da pokažemo da smo tu. Na samoj ovdje priči sadnje mi smo krenuli sa velikim količinama, jer svaki radnik nam je bitan. Osim ove sadnje, mi radimo i ostale radove. Ovdje trenutno se nalazi 15 do 30 djelatnika Hrvatskih šuma. Imamo tu i freza koja priprema teren, znači moramo strojno pripremiti teren da bi bila što bolja mogućnost primanja tih sadnica, jer napominjem da nam je svaka sadnica bitna. Glavna priča je urod žira hrasta lužnjaka. Hvala Bogu, ove godine smo imali nešto, stavili smo u rasadnike, tako da za iduću godinu i onu narednu ćemo imati sadnice.
Evo, nalazimo se u kompleksu od 150 hektara, znači ovdje će nam trebati skoro 800 tisuća sadnica da obnovimo osve. Sadnice hrasta lužnjaka naglašava Krasnodar Sabljić, upravitelj uprava šuma podružnice Vinkovci, zalog su za budućnost. Hrast lužnjak raste 140 godina. Da li ćemo vratiti ekosustav u priču? Mi moramo ostaviti ovu priču našim unucima, upravo ti naši unuci će uživati ove naše plodove. Kao što mi smo doživjeli ove hrastove, nažalost, oni nisu doživjeli normalnu proizvodnu priču, desila se oluja, ali evo, tu smo, to moramo napraviti. Mogu reći da imamo sreće što u toj oluji nismo imali ljudskih žrtava, jer mi smo bili u radnom procesu. Evo, s odmakom vremena, jako zahtjevna priča koja je pred nama, ali mi kao šumarski stručnjaci smo tu da to odradimo na veliku površinu. Nama ništa to nije novo, mi imamo iskustva, samo evo, zahvaljujem upravi šuma, upravi poduzeća Hrvatske šume, jer evo, u ovom trenutku se ovdje nalazi sva ispomoć iz ostatka Hrvatske. Ova obnova će biti intenzivna, sama sanacija će trajati par godina, jer velika je količina svega i kubika i hektara. Poslije toga, poslije obnove i same sadnje, bit će dosta zahtjevna priča i samih radova njege na mladim sastojinama. A vrijeme, ističu šumarijski djelatnici, idealno je za sadnju. Ovo je sad treći dan direktno meni da radim. Ide dobro, dobro je pripremljeno tlo, sadnice su relativno dobre. Dobro pripremljene sadnice, mekano je, radi se sa diljem, sa rašljama i moramo pripaziti da ne bude korijen od biljke savijen, znači malo kad boljko stavimo pod sadilj, povuče van da se izravna i dobro nagaziti nogom oko nje. Iz Hrvatskih šuma naglašavaju kako su postavljeni jasni ciljevi obnove i revitalizacije pogođenih područja. Mi smo odmah poslije olujnog nevremena u suradnji sa Ministarstvom poljoprivrede inicirali naredbu kojom je ministarstvo zabranilo pridobivanje drvnih sortimenata, odnosno sječu hrasta lužnjaka i kitnjaka u onim sastojinama gdje nije bilo šteta. Nama je sada vrlo bitno da sastojne koje su stradale u nevremenu, da njih realiziramo kroz sječu i izradu. Idemo sa prioritetima. Prioritet su znači najstarije, najvrijednije sastojne hrasta lužnjaka. Isto tako drugi prioritet je kao ovdje što vidimo, znači da pripremimo površine koje ćemo sanirati bilo sjetvom sjemena ili sadnjom žira. Isto tako ćemo u planu za iduću godinu prolongirati dovršne sječe hrasta lužnjaka i kitnjaka za zadnji kvartal 2024. godine kako bismo održali potrajnost prihoda, a još bitnije kako bismo ovu masu koja je stradala u nevremenu realizirali na način da je posječemo, a isto tako da je i prodamo našim ugovornim kupcima i putem javnih nadmetanja. Jedna od posljedica nevremena je i velika količina drvne mase za koju se treba pobrinuti. Mi sada imamo jako puno mase za realizaciju. Ovo nevremene nama donijelo da će idućih godina drvna zaliha hrasta lužnjaka vjerojatno nešto biti umanjena. Ako je drvna zaliha umanjena, prirast je također umanjen. Ako je prirast umanjen, znači morat ćemo vjerojatno ići i u smanjenju sječa, odnosno našega etata. Iz šumarije Otok ističu da je jedan od ciljeva nakon vjetroloma i izvući na vrijeme u što kraćem vremenu što kvalitetniju drvnu masu. Ovdje iza mene vidite jednu suru furnirskih trupaca hrasta lužnjaka koji znači predstavlja najkvalitetniji proizvod što mi u ovom trenutku proizvodimo. Ne u ovom trenutku nego općenito. Hrastove trupce napada hrastova mušica. I mi bi sad u nekom narednom periodu do proljeća trebali realizirati što više drvne mase. Šta još bitno reći? Znači,
Inače, drvna masa koju mi posjećamo godišnje je negdje oko 75.000 kubika, a mi u ovom trenutku imamo otvorenih sječa oko 300.000 kubika, što je nama kao upravi bilo veliki izazov i velika odgovornost na koju smo odgovorili, ja smatram, jako dobro. I isto tako volio bih se zahvaliti svim kolegama iz cijele države koji su nam došli u pomoć doznake stabala, u pomoć sječi, u pomoć samog saniranja, koji će prema mojim procjenama trajati jedan duži vremenski period. Poremećaja u opskrbi ogrjevnim drvetom ove godine nije bilo. Tu su i kolege šumari, ne samo na području uprave šuma Vinkovci, nego skroz naši praktično od Like, pa po cijeloj Hrvatskoj. Ove godine smo imali puno manje prigovora i medijskih istupa i cijena ogrjevnog drveta je pristupačna. To možemo zahvaliti i Vladi Republike Hrvatske, koja je svojim mjerama smanjila stopu PDV-a na ogrjevno drvo na 5%. Možemo reći da su svi ugovorni kupci ove godine podmireni. Morali su jedino hrast prvenstveno, jeli, tamo gdje su imali ugovore po pojedinim podružnicama, preusmjeriti se na područje uprave šuma podružnice Vinkovci. Razorno nevrijeme koje je ljetos poharalo šume prouzročilo je biološke, ekološke, gospodarske, estetske i zdravstvene štete. Generacije šumara prije nas nisu se susretali s time. Čujemo da je to već 2,5 stoljeća šumarstva praktički iza nas organiziranog. Ovako nešto nije zabilježeno. Štete su bile u zadnjih 10 godina. Imali smo nekoliko oluja, sjećamo se Teodora, Re, poharane medvednice, oluja prije 4 godine koja je poharala i 4 šumari ovdje na upravi šuma Vinkovci. Nisu bile takvih razmjera, radilo se nekoliko desetaka do nekoliko stotina hektara pogođenih površina, a ovdje se radi samo na području upravi šuma Vinkovci, čuli smo 60.000 hektara. Upravi šuma Vinkovci, nažalost, oluja se sručila svom silinom, znači nakon zagrebačkih, onih, sjećamo se slika, oluja je tamo bila smrtonosna Gradiška, smrtonosna oluja, odnijela je ljudske živote, evo poslije i ovdje na području Vinkovaca u samoj sanaciji, ali evo, najsmrtonosnija zapravo bila za ekosustav, šumski ekosustav i ova stabla. Ono što smo rekli, što možemo Bogu zahvaljivati, oluja se dogodila u popodnevnim večernjim satima kada nije nikoga praktički bilo u šumi, naših radnika, evo, koji bi inače, a prije podne su vrijedno radili u šumi, jel bi, evo, stradavanje ljudskih života bili izgubljeni, jel, samim time, jel, takva oluja, rušenje stabala, lomljenje, znači stoljetnih stabala, visokih preko 30 pa do 40 metara, praktički od toga se ne može sakriti i tko zna što bi se dogodilo da se to dogodilo u radno vrijeme. Šteta, evo, koja je nastala, otklanjat će se godinama. Paralelno, evo, sa sanacijom, sa izvlačenjem te drvne mase koja je polomljena, koja se srušila, mi krećemo već i sa sanacijom, znači to je jedan postupak naš normalni šumarski i obično nam se to događa nakon velikih šumskih požara, ali evo i sada su ogromne površine ostale bez šume, znači i da bi spasili šumsko tlo čim prije, da bi vratili šumsku vegetaciju na šumsko tlo, jer ona je zapravo temelj šume i ono je što je najvrijednije. Tlu je potrebno vratiti šumsku vegetaciju, a na ovom području to čine, naglašavaju, upravo sa najvrijednijom vrstom koja je obitavala na ovom području, hrastom lužnjakom. Spačva, područje u kojem se nalazimo, je najveća cjelovita sastojina hrasta lužnjaka u srednjoj Europi. Praktički tako nešto je neprepoznato nigdje drugdje i hrvatsko šumarstvo je upravo najpoznatije po našem slavonskome, spačvanskom ili možemo reći hrvatskom hrastu, onako kako je cijeli svijet poznaje. Posljedice su ogromne i manifestiraju se ne samo na samim stablima, nego i na tlu i cijelom šumskom ekosustavu. Ovakva nepogoda, ovakvi problemi koji su nam nastali bili, nisu nešto što nas, možemo reći, iznenađuje. Pojava ovakvih problema, jel, samo je posljedica klimatskih promjena i možemo reći zadnjih 10 godina, evo, spomenuli smo oluju Teodor,
upravo prije 10 godina koji su dogodili na području Srednje Hrvatske. Sjećamo se i onoga strašnog ledoloma u Gorskom Kotaru 2014. godine, pa 2018. 2017. 2018. godine u zimi strašan jugo koji je poharao 1.300.000 kubika jele i bukve na području Gorskog Kotara. Pojava halare, pošasti koja nam uništava jasen i cijela područja pod jasenom, 30.000 hektara je ugroženo i ostaće praktički bez jasena jer je halara gljiva koja je nemoguće zaustaviti. Hrastova mreža sa stjenica, također jedna stjenica koja siše hrastov sok i evo u zadnjih 10 godina napale praktički sve hrastove u Hrvatskoj. Samo pokazuje koliko smo zapravo nemoćni boriti se protiv klimatskih promjena, koliko su one učestale i koliko nas evo mogu iznenaditi. Ovaka vjetar, ovakva luja je stvarno evo, kulminacija toga što nam se može dogoditi. Kažem, evo, vjerujem da se tako nešto neće ponoviti. Pitanje koje je bilo, sad sam se odlutao, sam bio... E, da, naravno. Naravno. Dakle, Da li se pojavio i hoće li postati neke veće studije utjecaja na taj ekosustav? Evo, s obzirom na sve te pošasti koje nam se događaju, naravno struka je jedno iskustvo koje imamo iza sebe, pomaže nam rješavati te probleme i izazove. Znanost je svakako ta na koju se moramo oslanjati i naš fakultet šumarstva i drvne tehnologije, naši na kraju krajeva profesori koji su i nas iznjedrili kao šumarske stručnjake, ali i Hrvatski šumarski institut, privatni instituti, ali zajedno znači i druge instituti koji nisu direktno šumarski, biološki recimo ili Hrvoje Požar institut, znači svi oni mogu dati i daju svoj doprinos gdje istražimo upravo pojavnosti šteta, štetnika, bolesti ili ovakvih biotskih i abiotskih utjecaja kakva smo imali i evo njihova pomoć nam je tu nemjerljiva. Naravno, iskustvo iz Europe gdje su se neke pošasti već događale bile, ali znamo da je bilo i velikih vjetroloma. Štetnici koji nam dolaze najčešće su već napravili štetu u nekom dijelu Europe ili svijeta, tu je stalna komunikacija i to je nešto što jednostavno moramo uzimati u obzir. Jel, kažem, struka kao struka, jel, koliko smo konzervativni, koliko moramo postupati, kako smo postupali kao naše generacije šumara stoljećima i godinama, evo ipak moramo se prilagođavati nekakvim novim saznanjima. Način gospodarenja šumama znatno utječe na kvalitetu samog okoliša, a samim time i na kvalitetu života nas samih. Vrijednost i važnost šuma i šumskih sustava iz dana u dan raste, kako zbog globalne uloge u procesu izmjene ugljika, tako i zbog prilagodbi na konstantne klimatske promjene, čije posljedice osjetimo svakodnevno. Ovim resursom treba upravljati na način da se poštuju sva pravila šumarske struke, kao i poštovanje svih ekoloških, ekonomskih, pa i socijalnih standarda i potreba. Nemojmo zaboraviti da ne postoji resurs koji je nepotrošiv i zato trebamo svi zajedno raditi na tome da generacijama koje dolaze ostavimo ovaj naš vrijedni resurs barem onakav kakav je danas, poručuju iz Hrvatskih šuma. Lijepo je čuti da se naše slavonske šume obnavljaju nakon prošlogodišnjeg nevremena. Nadamo se da ćemo mlađim generacijama ostaviti u zalog onakve kakve su bile, kako ih primjerice pamtimo iz tekstova Josipa Kozarca. A sa pričom o ovom našem slavonskom blagu došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Hvala vam što ste dio svog popodneva poklonili upravo nama. Ostanite uz program Vinkovačke televizije. Želim vam ugodan ostatak dana.